O molitvi. Kako je moguće ostati svijetao bez padanja pod utjecaj Sotone u svijetu patnje? Ako to zaista želite postići, pripremite svoju dušu na dugotrajan rad. Ako osjećate da vas ozlojeđenost, ljutnja, mržnja i ljubomora čine nesretnima, tada biste trebali moliti. Samo molitva može preobraziti dušu, jer nebeske vibracije u njoj tjeraju nesreću od duše. Molite neprestano i osjećaj mira spustit će se na vas, praćena radošću. Korak po korak naučit ćete održavati taj most s nebom i trebat ćete ga svaki put kad vam se približi destruktivna vibracija. Uvjerite sebe da je taj most vaše spasenje i ne osvrćite se na ljude koji misle drugačije pod utjecajem Sotone. Ovaj je most zraka duž koje ćete morati proći do kraljevstva nebeskog. Upravo nedostatak ovog mosta čini nas nesretnima, jer nam snage svjetla ne mogu doći u pomoć ako im nismo uspjeli utrti put. To je tako jednostavno razumjeti i lako napraviti. Evo parabole o tome. Jedan čovjek pomogao je drugome, dijeleći svoju mudrost. Drugi je pomogao trećemu, treći četvrtome. Ljudi su primili podršku u životu, te su svi zahvalili prvome koji mi je donio riječ Gospodinovu. No on je odbio njihovu zahvalnost govoreći: svi ste vi djeca Božja i svatko od vas može postati mudar ako izgradi most prema Ocu. Zahvalite Ocu na mudrosti, a ne meni. Mi nećemo moći razgovarati s njime kao što ti to činiš, rekli su ljudi posramljeno, ali treba nam njegova mudrost. Čovjek odgovori: moj je mozak organiziran na savršeniji način, no to je njegova zasluga, a ne moja. I to je mudrost koju sam naučio. Neprestana molitva most je koji nas povezuje s našim nebeskim Ocem. Vodite svoje duše prema molitvi, jer nju ništa ne može zamijeniti. Vjerujte, prije ili kasnije bit ćete ispunjeni tolikom radošću koju nije moguće iskusiti kroz mudrost dobivenu od drugih ljudi. Vaš vlastiti način komuniciranja pružit će vam iznenadnu radost što vas je nebo čulo i ništa se ne može mjeriti s tim zadovoljstvom. A moje riječi koje mi Gospodin diktira trebaju tek služiti kao dokaz da je takva radost moguća. Molitva zahtijeva samo koncentraciju, ne zahtijeva crkve ili određene sate. Može se moliti bilo gdje, bilo kad. Molitva je nužna frekvencija za dušu i zato duša počinje osjećati potrebu za njom. Možda ne odmah, ali s vremenom, kada se te vibracije počinju usklađivati s vibracijama duše. Kombinacije riječi molitve pružaju duši potrebne impulse koji obogaćuju njezino svjetlo. I ti su impulsi najsigurniji način da se negativne emocije presijeku u korijenu. Kako? Moleći se, borite se s demonima takvih unutarnjih osjećaja. Važno je da ljudi gledaju na molitvu kao na prvi val nečega, a ne kao na skup nerazumljivih riječi, jer ona olakšava naše izbore između dobra i zla. Evo parabole o tome. Jedan čovjek znao se ispravno moliti nebu, no jednom je bio previše ljen da bi to učinio. Isto se ponovilo drugi i treći put. Gospodin ga je upitao: što se dogodilo tvojoj duši
da je prestala stremiti prema svjetlu. Ne znam, odgovorio je čovjek. Ako sam prelijen da bih molio, onda to treba tako biti, jer sve ovisi o Gospodinovoj volji. Ozbiljno se varaš, Gospodin reče čovjeku. Kada bih te ja morao voditi svakoga trenutka, ti bi postao nemisleće biće. Tvoje postojanje ovisi o smjeru koji sam odabereš za sebe. Tako i zlo postoji u svijetu da bi ti imao pred sobom izbore. Stoga ne objašnjavaj svoja djela kao Gospodinovu volju. Dana ti je sloboda izbora i tvoja duša ili teško radi jer je odabrala svjetlo ili ljenčari jer je odabrala tamu. Pouka je parabole jasna. Svakog trenutka svog života trebate činiti odabire i put kojim idete ovisi o vašemu izboru. On je ili svjetao ili u mrklom mraku. Gospodin nas vidi u trenucima iskrene molitve, jer mnoštvo riječi upućenih nebu pokazuje naše duše bolje od ičega. Prema načinu na kojim se molimo, naš nebeski Otac određuje tko je pred njim. Netko tko se ne pouzdaje u nebo ili netko tko je uvjeren u ispravnost Gospodina. U prvom slučaju on nam pomaže kako bi dokazao svoje postojanje, a u drugom slučaju, kada smo pokazali svoju ljubav prema Gospodinu, nećemo zamarati svoje duše sitnicama. Na ovaj način Gospodin pokušava pomoći ljudima, vraćajući energiju njihovih molitava ojačanu njegovom energijom. I zaista se događaju velika čuda, čiji smo izvor mi sami. Molitva je također prilika da se riješimo sumnji. Počnite se moliti i vidjet ćete da vam molitva daje što ste željeli, ako želite dobro. Samo potrebno je razumjeti da ostvarena želja nije slučajnost. Trebamo u njoj osjetiti prisutnost nebeskih snaga. Nevidljive snage svjetla prate nas kroz život, pružajući nam potporu i okružujući nas bezbrojnim znacima svoje prisutnosti. Ali mi ne primjećujemo djeliće ovih znakova i ostajemo slijepi i gluhi. Odupiremo se istini, oslanjamo se na zemaljsko, uobičajeno i poznato. No ako gledamo na svoje duše kao na cvijeće koje se otvara prema suncu, svjetlo koje ne postoji u našem zemaljskom životu izliče se po nama. Molite se i vaša će duša pronaći svjetlo od kojega je stvorena. Molitva je glazba riječi, a glazba ili zvuk koji je posebno udešen osnova je stvaranja. Glazba molitve povezuje osobu s nebom i jednoga dana učinit će čudo za vas. Evo parabole o tome. Zvonar se popeo na zvonik i počeo zvoniti. Ljudi ga upitaše: što se dogodilo? Zvonar odgovori: ne zvonim jer se nešto dogodilo, nego kako bi se nešto dogodilo. Zar će zvonjava dovesti do nečega? Upitaše ljudi začuđeno. Naravno, odgovori im zvonar. Naposljetku, sve što se događa započinje zvukom. Ponekad je jedna riječ dovoljna. Drugim riječima, sve novo što se dogodi rezultat je novog zvuka. Govori jasnije, ljudi su bili ozlojeđeni. Želim da započnete pošten život, rekao im je zvonar. A što bi moglo biti bolji početak za to od udarca zvona? Pouka je parabole da novi život treba započeti novim riječima, a najbolje su riječi molitva Gospodinu. No je li dovoljno samo moliti da bismo se smatrali dostojnima kraljevstva nebeskog i ljubavi našeg nebeskog Oca? Ne. Možete moliti godinama
i čak ni tada ne biti s Gospodinom. Nebo je zatvoreno za one koji su stvorili naviku ili nužnost molitve umjesto istine. Treba shvatiti cijelim svojim bićem. Molitva je jedini način da se u cijelosti povežemo s Bogom. Ljudi koji samo izvode uobičajene rituale bez doživljaja ovih patnji svjesnosti ne poznaju uzbuđenje razumijevanja. A to uzbuđenje nije uživanje, nego mučenje, jer oni ne razumiju iz kakvoga će se nesavršenog srca zrake pružati prema Gospodinu. Sram nesavršenog bića mučenje je koje je veoma milo Gospodinu, jer ova je sram početna točka za daljnje poboljšanje. Oni koji su željni postati savršenima i razumiju kako je teško samoodricanje potrebno za to, posebno su dragi Gospodinu. Čovjek se molio: Gospodine, daj mi snagu da se molim svakog dana, jer želim prijeći u vječnost dostojan tvog kraljevstva. A molitva tebi najkraći je put prema tebi. Dobro, reče Gospodin, ali ne zaboravi, samo molitva nije dovoljna. Što je još potrebno? Zbunjeno će čovjek. Gospodin odgovori: loza života u kojoj ima mjesta i za molitvu i za zemaljske brige mora biti vrijedna mojega svjetla. Zato te molitva na moju slavu neće spasiti ako činiš zlo. Tvoj život treba biti posvećen Bogu, a ne samo riječi koje ne mogu sakriti tvoja zla djela od mog pogleda. Pouka je parabole jasna. Nije dovoljno samo moliti da bismo vidjeli kraljevstvo nebesko. Potrebno je služiti dobru u svojim zemaljskim dužnostima. Jedino duševno i pojavno dobro može postati našim mostom prema Gospodinovu svjetlu. Nužno je posvetiti mnogo vremena molitvi. Svakodnevne riječi upućene Gospodinu za njega su najbolji dar, a on neće ostati dužan. Iskrene suze koje on vidi u našim očima najsigurniji su znak da se naša molitva čula. Molite, to nam je potrebno u jednakoj mjeri koliko i Bogu. Stanje duše u molitvi povezuje ju s umom, a prepoznaje prvenstvo duše nad njim. Ovakvo jedinstvo u čovjeku daje mu intuiciju koja mu pomaže da napravi jedinu ispravnu odluku, a takve odluke vode ljudske duše prema svjetlu neba. Vjerujte molitvi, jer ona će osloboditi vašu dušu od taloga svijeta i usmjeriti moćne snage dobra da vam pomognu. O svetim slikama. Sveta slika nije izvor vjere, već njezin dom. Sveta slika ulijeva nebesko svjetlo u naše duše, ako je stvorena vještom rukom koja je sposobna prenijeti ushićeno stanje uma njezina slikara. Njemu ne treba puno vremena da bi se pripremio za rad. Ako odjednom osjeti impuls da uzme kist, treba odložiti na stranu sve svoje svjetovne zadaće i kistom u ruci utjeloviti svoju duhovnu viziju. To je ispravno učiniti, jer nebeski svijet dušu hrani ovakvim impulsima. Evo parabole o tome. Bolestan čovjek prišao je slikama svetaca u crkvi. Teško je disao, jer njegova je bolest onemogućavala plućima da ispravno rade. Otišao je do jedne slike, zatim do druge i zaustavio se kod treće. Nisu mu uopće mogle pomoći, no nakon gledanja u jednu izblijedjelu fresku,
čovjek je ostao zapanjen. Tamo je mogao puno lakše disati i reče: ovo je slika koja je ispunjena pravom vjerom, jer druge mi slike nisu mogle pomoći. No ova je uspjela olakšati mi disanje. Slika na zidu svima je bila nepoznata. Na njoj nije bilo nikakve oznake, niti navedeno sveto ime za nju. Stvorio ju je neimenovani autor. Slika je bila posvećena Gospodinu, a duša njezina autora bila je toliko čista da je sveta slika počela liječiti ljude. Odatle dolazi snaga izlječenja. Treba prići svetoj slici koja je naslikana čistom rukom i sa zračećim osjećajem vjere, i vaša će vam vjera višestruko vratiti. Slikar koji je iznenada inspiriran prikazati nebo u većoj mjeri sjaji od onoga koji slika iz osjećaja dužnosti. Ovdje se ne radi o dužnosti, to je uvijek radosno otkrivanje. Zato svete slike drevnih majstora više zrače od onih modernih. One odražavaju trenutak u kojemu je stvoren most prema Gospodinu. Nažalost, danas slikanje svetih slika nije više plod visokog duhovnog rada, već način zarade novca. Apsurdno je uzimati novac za slikanje svete slike, jer to je đavolje iskušenje. Gospodin naziva ruku slikara svetih slika zlatnom rukom, jer zlato je mudra tvar, može pokupiti i prenijeti energiju misli bolje od bilo koje druge tvari. Ako ste opsjednuti zlom, zlato će biti vaš prijenosnik zle energije nebeskog svijeta. Ako ste svijetli, zlato će vam dati sposobnost da osjetite dobro neba. Crkvene potrepštine u hramovima koje krasi prisutnost Duha Božjeg trebaju biti izrađene od zlata, ne zbog njihove ljepote, već zato što svećeniku omogućuju podizanje mosta prema nebu, što će ispuniti njegovu dušu i usne nebeskom rječitošću. Ovi ljudi zvani su zlatousti, jer nebo je govorilo kroz njih. Blagoslovljena slika rekla je novoj: ti tek trebaš postati ono što trebaš biti, spasiteljica ljudi. Nova slika odgovorila joj je: ali naslikana sam ne gore, već daleko bolje od tebe. To nije važno, odgovorila je blagoslovljena slika. Nisu boja, kist, platno, niti slika oni koji spašavaju, već nada koja je stavljena u svaku od nas, a to je ono što tebi sada nedostaje. Osoba koja traži Gospodina trebala bi shvatiti svetu sliku kao dar od neba. Prikaz svetih slika ljudima ovisi o Gospodinu. On može postaviti nebeske slike u stablo ili u vodu. U tu svrhu on ulazi u svjesnost određene osobe koja ga čuje i svojim rukama postavlja sliku na grane ili u vodu. On ih tamo postavlja jer i grančice i voda prihvaćaju blagoslovljene stvari. Svete slike srodne su prirodi, jer su i stablo i voda živi, a slika koja je upila ljudsku ljubav oživljava. Stvarajući čudesne pojave ljudima, ona uzrokuje blažen osjećaj manifestiranog čuda, a zadivljene duše obogaćuju je takvom energijom da ona postaje sposobna činiti čuda. Uistinu je tako. Mentalna energija čovjeka velika je snaga što može činiti čuda, oživjeti i kamen i drvo, nešto po čemu oni u početku nisu bili poznati. Vidjevši čovjeka sa sjekirom ili pilom, drvo se uplaši, jer čovjek bi mogao od njega napraviti daske za mrtvačke sanduke. Njihova je sudbina nesumnjivo trunuti u zemlji. Svako se drvo nada da će daske napravljene od njega postati svete slike.
Sveta slika poveznica između suptilnih svjetova, visokog duha i niskog, zemaljskog, materijalnog svijeta, ali posjeduje još jednu neobičnu značajku. Sveta slika može privući sveca čiju sliku predstavlja. I sam Gospodin može neumorno biti uz čovjeka koji ne sumnja u njegovo postojanje i ne odvaja se od njegove slike. Sam čovjek može učiniti svetu sliku čudotvornom. On samo treba znati kako vidjeti i čuti nebeskog Oca svugdje. Teško je to objasniti nevjernim ljudima, no oni koji imaju vjere razumjet će. Jedino ljubav daje život drvenoj dasci. Ljubav sadržana u svetoj slici ne samo da je prožima čudotvornom snagom dobra, već i čini drvo besmrtnim. O takvoj sudbini sanja svaki bor, svaka jasika i svaki čempres. Evo što ova parabola kaže o tome. Koja vrsta svete slike više pomaže? Ona velika, obješena na zidu hrama i ispred koje vječito gori svijeća, ili ona mala koja je uvijek uz mene? Upitao je čovjek mudraca. On je odgovorio: nije to velika slika što pomaže, niti ona mala jer je bliža tvome tijelu, nego ona u kojoj stanuje tvoja vjera. Najvažnije je obdariti svetu sliku istinskom vjerom. Tada ona pomaže. I nije važno kako izgleda i gdje se nalazi. Vjera čini čuda, a ne slika Gospodina.